Dobrodošli napokon u moj home tour. Dugo očekivani video. Znam da ste dugo čekali na ovo, ali ja sam morala posložiti stan barem do nekle, neki kostur kako bi vam napokon mogla pokazati. Stan ima nekih 130 kvadrata, nešto malo manje. Toga ukupne površine unutra je skoro 100 kvadrata. Ostalo otpada na vrt i na parkirna mjesta. Tako da ćemo mi sad prvo krenuti ovdje sa hodnikom. Malo ću vas provesti kako je zapravo to izgledalo prije, kad je bilo prazno, kad je stan doslovno bio prazan bez ičega. Nadam se da ću uspjeti naći te snimke, pa ću vam baciti za svaku prostoriju kako je izgledalo. Vidjet ćete nešto malo i vrta, on još nije gotov. Mislim da ćemo morati napraviti zasebni vlog samo u vrtu, jer je on to zaslužio, ali još nije ni počeo se raditi, tako da neće tako skoro. Pišite mi, ako vam se nešto posebno sviđa, možemo napraviti i poseban tur samo te prostorije, da vidite neke detalje, a ja ću vas sad samo brzinski provesti kroz sve jer ima dosta toga, pa krenimo. Dobrodošli u dnevnu sobu. Napokon je sve stiglo, pokušali smo sve ukomponirati u štukature kako smo ih složili. Ovdje smo zamislili, znači, kamin, neku dekoraciju, detalje. Naravno, ja sam najviše uživala slažući ove male detaljčiće. Buba spala, naravno, znači ona se ne da ometati jer ovo je njeno mjesto. Ljudi, ona si je prisvojila ovaj kauč i nema dalje, znači toliko je udoban da žena se ne da smesti, evo kao što vidite i sa snimanjem. Ovo je prostorija u kojoj provodimo najviše vremena, jel tako? Ipak je to dnevna soba. Neobičan raspored jer smo tako željeli da je malo drugčije, da kutna garnitura nije zaljepljena za zid, kako smo prvotno mislili da će možda biti. Evo smo stavili blagovanski stol, ovdje isto u dnevnu sobu, kako bi zbog toga dobili više mjesta u kuhinji. Što ćete vidjeti upravo sada? Dođite sa mnom. Došli u našu prekrasnu kuhinjicu. Ovo je ipak mjesto zbog kojeg smo najviše oduševljeni, zato što bio nam je san imati malo veću kuhinju i imati više radnog prostora. To je meni bilo najbitnije. Kao što možete vidjeti, ovdje ga imamo na pretek, i sa ove strane ovdje, i sa ove, i ovdje, i naravno veliki poluotok. Malo smo dekorirali stvarčice, nije još sve gotovo naravno, ali poanta cijelog blagovanskog prostora i kuhinje je bila, i zbog toga smo zapravo napravili ovako da je raspored ovakav kakav je, zato da povežemo sve ukućane koji će biti gosti kad bi dolazili. Znači, da se kuha, povezani su ovi što ovdje sjede. Također ovi koji ovdje sjede da su povezani i sa ovima u kuhinji, a i sa ovima koji su na kauču. Tako da mislim da je super se sve zapravo stopilo jedno s drugim i imali smo već prilike da nam dođu dragi gosti i rodbina, i stvarno je famozno jer možeš, evo, sjediti ovakvih i na barskim stolicama, biti u konverzaciji i sa nekim ko kuha, i sa nekim ko jede ovdje, i sa nekim ko gleda telku, znači, savršeno. Ako vas malo više zanima o kuhinji, pišite mi, možemo napraviti kitchen tour, pa vam mogu pokazati gdje sam šta stavila, odložila. Zapravo nije još sve gotovo, koje kućanske aparate imamo, gdje se šta nalazi. Pa eto, možemo i to napraviti, nije problem. Evo recimo, ovo bi bilo zanimljivo, ali nećete to sad vidjeti. Ovdje imamo izlaz na još jednu malu terasicu, ali neću vam sad to otvarati. Tu smo isto stavili zavjese. Ovdje imamo viselicu iznad poluotoka. Lustre koje smo stavili kao zapravo glavnu rasvjetu u dnevnoj sobi. Ono što sam zaboravila reći, a to je da je stan prepun svjetlosti i zapravo je to ono što mi se najviše sviđa. Odlučili smo se za krem zavjese, vrlo prozračne, da i dalje ulazi puno svjetla, jer zapravo
To mi je bilo najbitnije od svega. A sad je vrijeme da idemo na terasu, pogledajte kako prekrasno vrijeme nas vani čeka. Terasa je ono, wow, znači toliko smo maštali u ovakvoj terasi. Ovdje smo složili banjinsku garnituru, vrtno kako bi mogli uživati u doručcima, ručkovima. Kad god je prekrasno vrijeme, sjedimo vani. Evo, danas je toliko lijepo da smo čak i suncobran otvorili. Imamo prekrasan pogled na šumu, tako da ne moram vam reći kakav je zrak. Ljudi, znači, savršenstvo. Ovo je moj najdraži kutak na terasi. Ovdje volim uživati, malo se mazit s bubicom, jednostavno guštat, uživati u ovom svježem zraku. Najbolji dio je kad nam dođu prijatelji, isto možemo uživati, biti vani i sunčet se. Uhvatit prvu boju, priprema za ljeto je počela. S ove strane možete vidjeti, suši se već, jer tu ima još jedan dio. Či i ona mala terasica tamo s ove strane. To je naš vrt. Tamo ćemo doći na kraju. Svodim nazad unutra, kako bi vam pokazala gornje dijelove, drugu etažu, sobe i kupaonice. Pa, ajmo. Još u donjem dijelu hodnika imamo gostinski WC. Plavoj, tirkiznoj boji. Vrlo jednostavan. Odličan zbog toga što je tu na početku stana, pa kad dođu gosti ne moraju ići gore u glavni WC. Ovo su tek malo neki detalji, ništa još nije gotovo. Tako cute. Krećemo na gornju etažu. Prvo krenuti od ove sobe. Naime, to je radna soba i gostinska soba. Kauč na razvlačenje, preklesan. Plave boje, velvet. Ovo zanemarite još za sad, jer još nismo stigli sve raspremiti. Tu se još malo treba doraditi neke stvari. U sobama smo se za zavisno odlučili za ipak bijele, sa dekorima. Evo, možete malo vidjeti i vani dio vrta, ali to ćemo kasnije. Evo sad u glavnu master kupaonicu. Možete vidjeti kako buba uživa na svom mjestu. Bog ljubavi! Idemo u glavnu kupaonicu. Također mozaik uzorak, ali ovdje dominiraju boje crvene. Odlučili smo se za veliku ružu i staklenu stjenku. Kupaonica je zapravo već bila gotova kada smo kupili stan, ali smo samo promijenili dio sa tušem. Ovdje sam se odlučila za mali spa kutak, kao što možete vidjeti. Veliku policu koja je puna stvari unutra, znači ručnici, potrepštine i tako. I s ove strane je također ogledalo. Ništa još nije skroz gotovo, ali evo, tu smo se odlučili staviti košaru za veš koja se super uklopila. I sada idemo u onu najuzbudljiviju sobu, barem meni, pošto je to garderobna soba i svaka cura je uzbuđena oko ovog, a ja sam ovo čekala dugi niz godina. Dobrodošli napokon u moju garderobnu sobu. Znate koliko sam to dugo čekala, znači oduševljenje ne mogu sakriti. Ovo je valjda najbitnija soba. Mislim da će ovdje nastajati najkreativnija videa i najkreativniji sadržaj za društvene mreže. Dio garderobe ste već vidjeli, beauty kutak ste malo nešto vidjeli, ali ako vas zanima više, da sad ne duljim ovaj video. Ako možda želite da vam snimim closet tour, bit će mi čast. Naravno, malo vam detaljnije pokazati kako je ovdje sve namješteno. Ili možda beauty kutak, ako vas zanima, s ove strane, kako sam složila, iako još ništa nije složeno. Ali kad zaista bude složeno do kraja, mogu vam to snimiti, ako vas zanima. Prezadovoljna sam, znači, to je baš ono girly dream room. A sada je vrijeme za zadnju sobu, spavaću sobu. I
I dobrodošli u posljednju sobu, ali ne manje bitnu, a to je master bedroom, spavaća soba. Evo pogledajte kako izgleda za sada. Mislim da za sada kraljuje ovdje ovaj prekrasan kraljevski krevet, mogu ga nazvati tako. Zato što je savršen jednostavno, kao što možete vidjeti, skroz je drukčiji nego bilo koji drugi krevet koji ste do sada vidjeli, ako se slažete sa mnom. Goranov ormar koji mora držati ovako uredno, kao ako se sjećate onog videa kad smo radili ormare, Goran je obećao da će držati uredno ormar i drži ga. Ovdje je bubin krevetac. Ovdje na početku smo napravili jednu malu poličicu. Kad se ulazi, mislimo stavljati ovdje neke naše drage suvenire i stvari koje smo kupili na putovanjima, svijećice i tako to. Još nismo stigli sve raspakirati, tako da je samo mali detalj. A s ove strane zapravo trebam vašu pomoć. Možete mi preporučiti šta bi recimo moglo biti s ove strane umjesto ovih vješalica, koje meni naravno uvijek trebaju, ali htjeli bi ipak spavaću sobu malo začiniti, staviti lijepe noćne ormariće, ali jednostavno još sam nesigurna koji bi točno išli. Možda ovdje neku policu, možda neke slike ovdje između štukatura. Nemam pojma, još sam neodlučna, tako da mi dajte svoje savjete. Zavijese smo stavili plave, prekrasne, baršunaste dekore, isto kao i posteljinu koju sam uspjela pronaći u toj boji. Mislim da odlično ide sa ovom konjak bojom kreveta. Tako da, mislim da smo tu pogodili savršeno. Madrac je najbolja investicija u životu. Jako pazite kad kupujete. Ja mogu reći da spavam ko beba najbolje ikada i isplatilo se uložiti u madrac. A sada idemo napokon na vrt. Ništa mi nismo napravili po pitanju vrta još. Htjela bih vam samo napomenuti da smo sve u stanu radili sami što se tiče uređenja, ali za vrt nam treba pomoć, tako da vidjet ćete sad i sami. Evo nas, došli smo do kraja videa, nadam se da nije bio prezamoran i predug. Pokušala sam što manje pričati i više vam pokazati i stisnuti u neko pristojno vrijeme. U kojoj prostoriji bi još voljeli vidjeti neki dodatan video? Da li imate neke dobre prijedloge za mene, gdje bi šta mogla ukomponirati, neki detalj, neku sliku, neki savjet, sve bi mi dobro došlo, jer stvarno čitam vaše komentare i volim biti u konverzaciji s vama i ovdje, tako i na Instagramu. Ako još ne pratite tamo, obavezno popratite, jer će biti super zanimljivih videa i na Reelsu i naravno i na TikToku. Ja vam stvarno puno zahvaljujem što ste bili dio ovog videa, što sam podijelila ovo s vama, nadam se da vam se sviđa. I sve što sam zaboravila, slobodno me pitajte u komentarima. Naravno, lajkajte ovaj video ako vam se sviđa i ne zaboravite se pretplatiti na moj kanal. Ja vam šaljem puse i vidimo se iduće nedjelje.